izvan mreže. Zovem čuvare mreže, ovdje Strajke. U potjeri sam za neidentificiranim napadačem. Ponavljam, u potjeri. Počinitelj je možda naoružan. Trebam pojačati. Čuvari mreže, trebam pojačanje. Ponavljam, trebam pojačanje. Pixel, jesi li dobro? Tko ti je ovo učinio? Gdje se skrivaš? Pokaži se! Koji bot je to bio? Pixel, ne diži se! Pixel... U sljedećoj epizodi izvan mreže. Što se dogodilo? Gdje su sigurnosne snimke? Tko god je napao stanicu, izbrisao je sve podatke.